Regionalna razvojna agencija Primorsko-goranske županije započela je s novim projektom u goranskim osnovnim školama. Pametne ploče već su stara stvar, jer pametne postaju učionice. Najsuvremenijom senzorskom opremom opremljena je učionica osnovne škole Petar Zrinski u Čabru. Ovakvi projekti poput pametne učionice sa ovim senzorima, mjernim uređajima omogućavaju upravo da djeca nauče te razlike, a onda iz toga slijedi zapravo i energetska učinkovitost. Gdje nam se isplati štediti struja, kako možemo zapravo pridonijeti da bude sve skupa efikasnije itd. Tako da su najbolje se uči na praktičnim primjerima. Ovim inovativnim konceptom otvaraju se nove mogućnosti edukacije djece u STEM području, ali i na temu energetske učinkovitosti. Tijekom predavanja bilo je vidljivo da djeca nemaju jasnu sliku o potrošnji energije. Iz ovih predavanja sam shvatio da senzorima možemo jako utjecati na koliko trošimo struje, te možemo tako pomoći da smanjimo struju te da štitimo našu prirodu. Inače se bavim programiranjem na Pythonu, shvatio sam i zabavio sam se na Arduino. Jako su mi zabavni senzori. Volim kompjutere. Iz ovoga sam naučio da moramo štediti struju. Naši učenici se ističu u STEM području. Vrlo su aktivni u svim projektima i javljamo se na različite natječaje i postižemo jako dobre rezultate. Ovaj projekt u koji nas je uključila Agencija za regionalni razvoj isto tako nas veseli jer nam pruža puno novih mogućnosti i nadam se da ćemo ih dobro iskoristiti. Osnovna škola Petar Zrinski iz Čabra jedna je od 9 goranskih škola koje su dobile pametnu učionicu. Cilj ovog projekta je jačanje vještina kod djece u STEM području. Županija je naravno prihvatila ideju prigode naše regionalne razvojne agencije i zajednički u sinergiji smo krenuli u projekt i županija u potpunosti financirala ovaj projekt sa 27.000 eura. Boravak u pametnoj učionici možda i dodatno razvije interes djece prema STEM području.